U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas je nedjelja praotaca. Dakle, danas 2 nedjelje prije praznika Božića, kada proslavljamo dolazak samoga Spasitelja, rođenje Boga, onoga Spasitelja dugo očekivanog i najavljivanog kroz Stari Zavjet. Danas, kada očekujemo taj praznik, proslavljamo one naše oce, starozavjetne oce, koje su kroz svoju iskrenu i čistu vjeru, pravu vjeru Boga u toga obećanoga Mesiju, na neki način pripremili put za njegov dolazak. Dakle, sjećamo se onih naših otaca koji su u Starom Zavjetu, koji u moru onih pogrešnih učenja i religija održali onu pravu vjeru u jednoga Boga. Time crkva naglašava tu vezu između Staroga i Novoga Zavjeta. U ovoj nedjelji praotaca u bogosluženjima mi se sjećamo tih rodonačelnika naroda Božjeg, izabranog naroda Izraelja, još od Adama, preko Noja, Avrama, Isaka, Jakova, Jova pravednoga, Davida, Solomona, pa sve do Josifa, zaručnika Marijinoga. Također se sjećamo i onih proroka koji su prorokovali i predskazali dolazak Gospodnji, sve od Samuila pa sve do Svetog Jovana Krstitelja, proroka i preteča Gospodnjega. U troparu ovoga praznika koji smo sada otpjevali govori se o tome kako je Gospod opravdao praoce zbog njihove vjere i da je Hristos upravo kroz njih zaručio sebi crkvu, kako tamo stoji, koja će biti sastavljena od mnogih naroda. Također, u troparu se govori o tome da ih proslavljamo jer je iz njihovoga sjemena se rodila presveta Bogorodica kao najblagosloveniji plod, a iz koje će se opet bez sjemena roditi sam Gospod Spasitelj. Na današnji dan slavimo još jedan praznik, to je praznik Materice. Danas crkva je današnji dan posvetila svim majkama. Opet ovaj praznik ima veze sa dolazećim praznikom Božićem, koji je praznik prije svega ljubavi, jer govori o neizmjernoj Božjoj ljubavi koji je zbog ljubavi prema čovjeku sišao sa neba i postao čovjek. To je jedini razlog zbog čega je Bog došao na zemlju iz velike ljubavi prema čovjeku, pa nas crkva podsjeća da je ljubav osnov našega života ovdje na zemlji, da je Hristos rekao: po tome će vas poznati da ste moji učenici ako ljubite jedan drugoga. Pa kad govorimo o ljubavi, počinjemo od ljubavi u okviru same porodice. Porodica kao mala crkva, kao najmanja čestica svakog društva, zajednice, pa i crkve. Dakle, zato kažemo za porodicu da je mala crkva i zato nas crkva kroz ove divne praznike, porodične praznike, djetince koje smo proslavili prošle nedjelje, Materice danas i oce sljedeće nedjelje, podsjeća na tu ljubav u porodici. Proslavljamo danas majke, jer su majke stup porodice. Jeste otac glava porodice, ali majka je stup prije svega do tog tereta vaspitanja djece, koje je osnov zdrave porodice, ali uopšte zdravoga društva. Zato čestitam praznik svim majkama i onima koje su se već ostvarile kao majke, a i one koji će to tek da budu. Na današnji dan, na ovaj praznik, crkva nas podsjeća kroz evanđelsku priču o Carstvu Božijem. Ko će zadobiti Carstvo Božije? Kroz ovu priču o večeri koju je prigotovio neki domaćin, pa poziva sve na svoju večeru. Taj domaćin, to je Bog. Večera je Carstvo Božje, dakle svi smo prizvani Carstvo Božje. Prvo su bili pozvani Jevreji kao izabrani narod, Izrael, i kad je sam Spasitelj došao, prvo je pozvao njih, to predstavnike toga naroda, prvo sveštenike, fariseje, književnike, koji su prvi trebali da povjeruju, jer su najviše čitali o tome, ali su onda počeli da se izgovaraju. Ovaj ne može zbog ovoga, ovaj ne može zbog onoga, a onda taj gospodar poziva sve druge, kaže: izađi
ulice, raskrsnice, pozovi sve druge. Ti drugi, to su svi ostali narodi, mnogobožci, neznabožci i svi ostali. Tada taj izabrani narod, Izraelji, postaju oni koji su povjerovali. To je sada taj izabrani narod koji su povjerovali, prihvatili Boga i Bog prihvatio njih. Ova priča se ne odnosi samo na to vrijeme, na savremenike Hristove koji su se izgovarali. To je priča uvijek aktuelna i uvijek smo pozvani u Carstvo Božje i danas nas Bog poziva i uvijek se nalaze neki izgovori zbog čega baš ne možemo sad da se prihvatimo toga. Zato da crkva kroz ovo evanđelje podsjeća da smo svi pozvani, da Bog nas očekuje sve, ali da je potrebna naša slobodna volja. Bog nas neće na silu u svoje carstvo, nego da to mi zaista poželimo i da se potrudimo. Ovo nas evanđelje podsjeća da razmišljamo o tome da li se vrijedi potruditi pa se ostaviti ovozemaljskih slasti zarad većega carstva kome svi težimo, Carstvu Božjem, koji su zaslužili ovi praoci koje danas proslavljamo i njima neka je slava vavijek. Amen.